Lijepo vas pozdravljam, dragi prijatelji, pratitelji, pretplatnici, moji najdraži koji mi dajete potporu. I evo, to je ovako uzajamno se možemo doista, što kažemo, podupirati da živimo nekako i produktivnije i ljepše i lakše, da nije sve tako ni crno ni tjeskobno, nije potrebno tako se osjećati jer u sebi imamo tu svoju tu moć, povezani smo i kolektivno, nemojmo to zaboraviti, dakle što više širite u sebi i oko sebe tog pozitivnog, makar kažu teror pozitive, ali uvijek imate izbor da li ćete se osjećati danas loše ili ćete se osjećati nešto bolje nego jučer ili nešto bolje nego prošle minute. Dakle, odluka je na vama, na nama, kako ćemo se osjećati i provoditi svoj život na kakav način. Sigurno da je meni ovdje sada u ovom trenutku, kada sam u Istri, u masliniku, uz ovo prekrasno drvo i masline koje još nisu sazrele, ali uskoro bude, makar ljudi kažu da ove godine nisu masline baš uspjele, zato što je bilo dosta i kiše u Istri. Ali eto, lijepo je reći dobro se osjećam kada smo na ovako divnim mjestima, ali treba uvježbavati i u onim okolnostima kada su i manje lijepe. U ovom videu bih zajedno s vama prošla vezano za Dream Builder program, što je to, jer ćete sigurno čuti i naići i na mojoj web stranici rajnabanovac.com, ali i na svim drugim portalima gdje sam aktivna, gdje želim proširiti ovu ideju, ovu priču što više i među našim prostorima. Evo, Dream Builder program je autorski rad, životno djelo Mary Morrissey iz Amerike, naravno to je došlo iz Amerike. A u naše prostore je nevjerojatno dovela je Snježana Ristić, moguće da ste i na nju već naišli, na ukrasnu gospođu, ona je nevjerojatna. I što se prije s njom u njezne grupe uđete, mislim da ćete prije početi napredovati, jer ona doista daje mnogo, mnogo vrijednosti. I ona je išla u potragu kada je bila u kolapsu sa životom, išla je u potragu za znanjima, za odgovorima, postavila je pitanje, ako sam ja toliko vrijedno radila cijeli život, toliko se trudila, toliko davala drugima, radila 24 sata, zašto je moj život krenuo tim smjerom? I naprosto Snježana je bila i poduzetnica i sve doista vrhunska, sjajna žena i majka i prijateljica. Da je život njezin najedanput puknuo, došlo je do jednog bankrota i kolapsa, kako u jednom području, tako se sve survalo. I nevjerojatno, ona u tom trenutku je išla tražiti odgovore, nije imala novaca da bi otišla negdje u Ameriku, ali rekla, ja moram doći u Ameriku da vidim šta ti ljudi govore. Toga je kod nas baš i nije bilo, osim tako ponekih knjiga. Želim da oni meni daju odgovor, da oni točno, da ja njima kaže, dokažem da to ovdje kod nas ne funkcionira. I doista je tako splet okolnosti, to će ona pričati svoju priču, otišla u Ameriku i kada je u jedno uže grupe, došla je u užu grupu ljudi sa vlasnicima, sa tim glavnim poduzetnicima, učiteljima ovih mudrosti. Kad su je pitali, a Mary Morrissey je pitala, a Snježana, koji je tvoj san? A Snježana je prvo nisam znala dobro ni engleski, pa šta ja znam koji je moj san, želim samo preživjeti nekako, ne znam šta, kakav san, ja to nisam sposobna više sanjati. Nama je zabranjeno sanjati, pogotovo na našim prostorima, exiju. I ona je samo rekla, ne znam što je moj san, ali znam da ova znanja moraju doći među moje ljude, da pomogne mojim ljudima na mojim prostorima, a misla je tu naravno na prostore bivše Jugoslavije. Tako da nema tu granica, uglavnom svi smo mi zajedno, bez obzira sada u kojoj smo državi. I tako je Snježana Ristić dobila od Mary Morrissey dozvolu, licencu da može prilagoditi, prevesti Dream Builder program, da može on biti dostupan i po cijenama mislim vrijednosti su velike, da može biti dostupan i na ovim našim prostorima. Ali uvijek tko želi direktno iz Brave Thinking instituta učiti kod Mary Morrissey, uvijek može i na engleskom jeziku i tamo biti. Snježana Ristić je svake godine po 3
online tečaja uči i dalje, bez obzira što već to prošla, ali kaže da svake godine još dodatno se to proširuje sa novim znanstvenim metodama i treba to pratiti, tako da, eto, od tu dolazi Dream Builder System, a Snježana je zapravo poslovna konzultantica uglavnom i ona voli podučavati ljude vezano za zaradu, za ostvarivanje prihoda, jer bez novca naravno teško da možemo biti kreativni, ništa dalje drugo, novac je potreban, tako da ona podučava i poslovnom uspjehu. Tako da je od ove godine gdje sam ja imala isto sreću da mogu položiti licencu kod Snježane, dodala i success. To su učenja i metode, tehnike Jacka Canfielda, jer ona je ono izravno kod njega uči takve stvari. I želi na taj način i upotpuniti i ovo tu što mi možemo uz nju naučiti i primjenjivati i ostvarivati bolji kreativni život. To je ono što se tiče kako je došao Dream Builder program. A sad tu sam si malo zabilježila da sad ne idem sve na pamet, da ne dužim. Pa ćemo to zajedno proći, baš ono konkretno što je to. Znači, rekli smo kako je on došao na naše prostore preko naše Snježane Ristić. To je skup principa, tehnologija, razmišljanja i primjena u praksi. Dakle, nema samo teorija, mantranje ili nešto, trebaš primijeniti u praksi i primijeniti na sebi da vidiš koja tehnika tebi najbolje leži, najbolje ti daje rezultat, jer svi smo mi jedinstvena bića, ali ovdje je onaj temelj, onaj sukus onoga, koraci provjereni na tisućama ljudi širom svijeta kako to funkcionira. Znači, vode nas korak po korak do podizanja svjesnosti tko smo mi, jesmo se kad pitali tko smo mi? Nisam mislila reći ja sam upravna pravnica, ja sam književnica, ja sam zubotehničarka, ja sam majka, ja sam partnerica. Nisam to mislila, nego da li ste se upitali tko vi doista jeste? Neću sad sugerirati odgovore, ali to je jedno od najvažnijih temeljnih pitanja tko vi jeste. I možete odlučiti tko ćete biti, već od ove sljedeće sekunde. Koja je vaša životna svrha? Sigurno da kroz život idemo, pa jesmo mi svrhu ostvarili, pa zar je to bila naša svrha? Rodimo djecu, djeca odu, svrha da završimo fakultet pa radimo za nekog poslodavca, je li to naša svrha? Je li svrha naša, pa ne znam, da skuham ručak, pa koja, pa nije valjda to naša svrha sve to? Tako da se treba pitati to, koja je naša svrha, možda ste ostvarili, možda imate više svrha, možda sad sljedeća svrha tek treba nastupiti i kod vas. I to je onaj put gdje mi pronalazimo, znači u razgovoru sa sobom, sa svojim intuicijom, sa svojim bićem, tu su svi odgovori, mi ćemo doći do toga što je naša svrha. A u svrhu su ti talenti koji nam pomažu da tu svoju svrhu realiziramo. E sad, kako ćete znati koji su vaši talenti? Pa vrlo jednostavno, što najviše volite raditi? Što najviše volite raditi, ono što bi mogli raditi cijeli dan, pa čak i bez plaće. E, to je vaš talent u kojem se dobro osjećate i tada ste u tom protoku sa životom i dolazite u to vibriranje kreativnosti, tamo ono polje ideja, polje odgovora, vaše polje kreativne moći. Zato je to jako važno i nikad nije kasno da krenete istraživati ponovo svoje talente, oživljavati da bi oni, jer sigurno da ono što se ne koristi, to onaj zakon, kozmički zakon korištenja, što ne koristimo, to odumire. Pa prema tome, nemojmo dozvoliti da naši talenti, makar još malo onako tinjaju nama, nemojmo dozvoliti da ta vatra ugasne. Ne kažem da morate odmah promijeniti profesiju, da morate dati otkaz, ne to, nego krenite prvo sa onim istraživanjem i oživljavanjem vaših unutarnjih moći, da biste počeli zahvaljujući svojim talentima, onda ćete raditi ono, zato su talenti dani, da kroz ovaj materijalni svijet pridonosimo i prihodujemo i za sebe i za svoju obitelj na lakši i jednostavniji način. Ne se prisiljavati raditi nešto što ne volimo, što nam ne ide i stavljati naglasak na to, makar uvijek je dobro neku vještinu usavršiti. Ali sada da mi se silimo nešto raditi, jer neko drugi je rekao da je to dobro, da to donosi novac i takve stvari, ne znači da će to vama biti dobro i da će vam donijeti novac. Tako da uvijek slušajte sebe i svoj glas.
I sada šta kaže ovaj, znači to je dream builder, znači dream su snovi, builder gradnja, gradnja snova i success dodatak jeste i uspjeh ne samo poslovni nego i na svim drugim životnim područjima, a to je zapravo sve i povezano. Ovaj program pomaže nam da usmjerimo svoj život u željenom pravcu, samo mi za sebe znamo koji je to pravac i kud želimo ići, ali treba malo odvojiti vremena da si to osvijestimo što je to, da saznamo o sebi, o svome unutarnjem, malo više o sebi, to nije sebičnost, nego malo ući u sebe, i zaustaviti se na trenutak i uvijek se upitati u svakom trenutku ili to, što meni sada moje tijelo, moje emocije, što mi to govori, da li sam usklađen, što trebam učiniti u idućoj minuti da dođem na onaj pravi put koji me vodi prema mom punijem življenju i prema zdravlju. Dakle, ovaj program sadrži sve mudrosti tisućama godina što su znane, ali nisu primjenjivane, nekako su u zapičku ili su ono kako je znanost, klasična znanost napredovala, onda su rekli, ma pustite mudrosti, aboriđane ili inke ili ne znam koga sve ne, indijance, indice i šta znam, stare kineske mudrosti, ne, to je sve bez veze, međutim nije bez veze, te su mudrosti vječite i počeo je taj ponovo jedan pokret, otvaranje prema tome jer vidimo da klasična znanost ili medicina i bilo što pristup tom materijalnom, egzaktnom, da taj pristup nije dovoljan, da je potrebno vratiti ponovo te životne mudrosti i uskladiti se sa kozmičkim zakonima, životnim načelima koja oduvijek postoji na ovom svijetu, u ovom svemiru. Znači, dakle, treba se uskladiti ponovo, prihvatiti ono što je vama najbolje leži u datom trenutku i poslije ćete vidjeti onda kada budete istraživali, nadograđivali se što je vama najbolje. Dakle, to je skup mudrosti starih ali suvremene znanosti na području psihologije, sociologije, neurolingvističkog programiranja i drugih tehnika i metoda. To je sve provjereno u praksi doista unazad 40 i više godina na tisućama ljudi širom svijeta. Pa ajde kažem da i mi nešto to iskoristimo, možda i nama bude nešto dobro od toga, zašto ne? Ovdje se radi o jednom doista složenom, sveobuhvatnom, cjelovitom programu i on je kao temelj, baza od koje polazite. I nećete se tu izgubiti, vrlo su jednostavni koraci, ali traže svakodnevnu praksu. Uz ovaj program se dobiju i radni materijali, radne bilježnice i podrška, evo i moja podrška ako odlučite da zavirite ovo kako to ide, da vam pokažem, da vam pomognem barem na početku pa da vidite dalje hoćete li se time baviti, da li će to biti vaš alat za vaš iskorak prema naprijed. Pa sigurno da se svi plašimo promjene, a i ulijenili smo se mentalno i duhovno i svakako smo se ulijenili i treba jedan taj početan napor. Treba početan napor, ali opet ne znači da sad morate tu ulijevati krv i suze, nije potrebno, nego vi idete svojim tempom kako vama najbolje odgovara. Eto, to je to. A ja kao Dream Builder Success Coach mogu vam pomoći na tom putu promjene, na tom iskoraku. Jer što će se dogoditi kada odlučite na tom počete raditi na tome, kada odlučite iskoračiti, znači to više nije ona zona ugodnosti, neke sigurnosti, odnosno nesigurnosti, ali je znate, pa je onda to, kažemo, zona sigurnosti. Idete u nešto novo ili idete u nešto, jednu odluku gdje ćete morati malo zaviriti u svoje unutrašnji um, u svoje i paradigme i ta uvjerenja, preduvjerenja, vidjeti što treba iscijeliti, što treba proraditi, da biste mogli oslobođeni ići prema naprijed. Mi svi nosimo sve te terete, psihološke, razne, da ne kažem i fizičke, i to se sve odražava na fizičko zdravlje, tako da je dosta važno, nema veze u kojem ste sad životnom razdoblju, važno je da krenete, ako želite, naravno, donesete tu odluku, da vidite za sebe kako da ostatak života provedete ipak smislenije i na dobrobit i sebi i ljudi koji su oko vas. Ne morate pomagati cijelom svijetu, dovoljno da pomognete osobi koja je uz vas, da vi budete primjer osobe koja je mirnija, staloženija, radosnija i onda unesete doista radosti u svoju obitelj.
Dream Builder program, kažemo, evo, odskočna daska za vaša daljnja istraživanja, za vašu vlastitu transformaciju. Ne morate vi biti sad, da kažemo, da ste sad loša osoba, ne valjate ovo, ono, ne, to nije to, nego se transformirate dalje u bolju verziju sebe, u ono što doista vi imate potencijal da budete. Ne morate biti nekakav veliki stručnjak, dovoljno da budete i osoba za sebe i za svoje najbliže, kao što sam rekla, blagodat, i da budete jako staloženi, mirni i sretni bez obzira na ove okolnosti koje su oko nas. A ja sam tu da vam pomognem ukoliko želite da, evo, možemo se čuti preko interneta, pola sata, sat, jedan ovako razgovor na temu, da vidim što vas muči, kako ja vama mogu pomoći, da li vam uopće mogu pomoći. A mogu vam dati nešto i za čitanje od mojih knjiga, ili vas mogu preporučiti nekome drugome da vam pomogne ako ja ne mogu, ili možda ja vama ne odgovaram, ili vam da ovako nekakvu literaturu da si čitate i da uđete u naše grupe gdje se družimo i gdje pomažemo jedni drugima na ove teme. Eto, to je toliko što se tiče Dream Builder programa, da znate od kuda je to došlo, i mi koučevi koje nas Snježana Ristić osposobila, mi smo tu da dalje širimo tu dobru vibraciju i tu, možemo reći, pomoć i podršku ljudima koji žele ostvariti svoje snove.